Dragi prijatelji, evo, oko Štefanja izgleda počinje prva runda cijepljenja, stiglo je nekakvih 9.000 doza tog famoznog cjepiva protiv korona krize. Pa ćemo mi u ovoj našoj današnjoj emisiji opet napraviti onu jednu situaciju kao prošli tjedan, dakle zatražiti drugo mišljenje o tom cijepivu. Pošto, eto, vladajući njihovi znanstveni savjeti otprilike sviraju jednu te istu notu, mi ćemo kao što bi zapravo svatko trebao kada je u pitanju takva jedna važna odluka, poslušati i neke druge stručnjake koji imaju nešto za reći o tome, pa onda iz toga sami zaključiti i postupiti po takvoj jednoj procjeni. S nama u studiju je doktorica medicine Alma Demirović. Gospođo Demirović, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i vama i hvala na pozivu. Pa evo, vi ste i aktivistica i liječnica, ali ste se u zadnje vrijeme osobito pozabavili cijepljenjima, vakcinama i tako dalje. Recite, koji su to bili motivi, zašto ste se pozabavili upravo tom problematikom? Pa evo ovako, ja se već dugi niz godina bavim tematikom cijepljenja, dakle, prvenstveno kroz rad u Hrvatskoj udruzi roditelja aktivista, čiji sam i predsjednica. Kroz rad u toj udruzi, kroz brojne kontakte sa roditeljima, njihova iskustva, kroz samostalnu dodatnu edukaciju, pohađanje raznih seminara i predavanja, iščitavanje znanstvene i stručne literature, kroz cijelo to vrijeme ja sam u biti skupila jako puno informacija, jako puno dodatnog znanja koja su dovela do toga da detektiram, naravno uz pomoć svih ljudi koji zajedno sa mnom rade, da detektiram nekoliko ozbiljnih propusta u sustavu cijepljenja koji su jako važni iz razloga što se oni direktno negativno odražavaju na zdravlje ljudi, mislim prvenstveno djece, ali evo sada će to biti evidentno i za odrasle. Pa prije toga bih ja voljela samo da nešto razjasnimo. Dakle, ja nisam protivnik cijepljenja, ja ne zazivam necijepljenje i ne želim zabraniti ljudima da se cijepe. No pažljivim proučavanjem cijelog ovog sustava cijepljenja i svega što se oko toga događa, sam došla do zaključka da je sada vrijeme da se jako ozbiljno progovori o samoj sigurnosti tog postupka. Tako dakle nekakvom otvorenom komunikacijom, međusobnim uvažavanjem, razmjenom informacija i dodatnom edukacijom, mislim da se puno problema koji su detektirani mogu poboljšati sa jednom konačnom svrhom, a to je poboljšanje zdravlja ljudi. Jeste li možda istraživajući došli do nekih podataka o sličnim slučajima kod drugih roditelja, odnosno da se možda vidi na koliko cijepljene djece se događaju takve neke nuspojave? Ali naravno da nakon što sam ja izašla sa svojom pričom u javnost, da su mi se javljale minimalno 10-ak roditelja, neću pretjerati tako kažem, sa istom pričom. Dakle, šta je problem? Ljudi, kako bih rekla, ja sam imala to neko medicinsko znanje, pa sam mogla možda nekim bržim mehanizmom posumnjati da se radi o tome. Dakle, ljudi vam to ne povežu. Ljudi kao laici, roditelji, a to je jedna strana, a druga strana jesu zdravstveni radnici koji cijepe, koji su uvjereni gotovo u jako velikom postotku, ovako razgovorima i iskustvu sa mojim kolegama liječnicima cijepiteljima, da zapravo oni u praksi ne viđaju teške i ozbiljne nuspojave i da većina nuspojava se svodi na lokalne reakcije i blago povišenu tjelesnu temperaturu. Kako ne vide? Pa valjda im se ljudi jave nakon nekog vremena, kažu, pitaju. Pa to je jedan sustavni problem. Dakle, ne vide ih iz razloga što tijekom edukacije se ne posvećuje dovoljno vremena ili dovoljno, ja bih čak rekla, ne uči se dovoljno o tome što sve cijepljenje po zdravlje može donijeti i onda kad imate sustavnu edukaciju koja ne ukazuje na to, onda jednostavno ljudi nisu senzibilizirani na mogućnost da tako nešto postoji. Da, dobro, to, kada bi onda, znači, jedan od problema cijepljenja je, dakle, nepostojanje odgovarajućeg sustava nadzora i praćenja nuspojava. Tako je, da, jedan od koji su sljedeći. Pa problema je jako puno. Međutim, naša djeca
po kalendaru cijepljenja su u obvezi, zakonskoj obvezi, primiti jako veliki broj doza cjepiva u jako kratkom vremenskom roku. Dakle, tu se radi o, samo da bi gledateljstvo steklo dojam o tome o kojoj količini cjepiva se radi. Dakle, djeca samo do, ja mislim, polaska u školu prime čak 37 doza cjepiva. I u tom sustavu obaveznog cijepljenja djece se svakodnevno, grubo i sustavno zapravo krši pravo na informirani pristanak. To pravo je pravo zapravo pacijenta, u ovom slučaju zakonskih zastupnika, odnosno roditelja ili skrbnika, pravo na njihovo suodlučivanje. Dakle, da se temeljem potpune i sveobuhvatne informacije o samim prednostima i rizicima tog postupka, da se ljude dakle informira i da onda oni imaju mogućnost odlučiti da li žele prihvatiti rizik ili ga ne žele prihvatiti bez daljnjeg sankcioniranja. To u praksi sa cijepljenjem djece nažalost tako nije. Necijepljena djeca su osim toga i diskriminirane jer ne mogu pohađati kolektiv, a puno puta, nažalost, kroz rad udruge sam se susrela sa situacijama da, nažalost, takva djeca ne mogu dobiti ni zdravstvenu zaštitu. A s druge strane, takav okvir obveznog cijepljenja, odnosno cijepljenja po sili zakona, narušava jednu osnovnu komunikaciju između roditelja i liječnika. Dakle, u takvim okolnostima kada su liječnici prisiljeni, ajmo reći, biti pretvoreni, uvjetno rečeno, u službenike koji to samo provode, njihova se profesionalna kompetentnost gotovo u potpunosti urušava i oni ne mogu u takvim okvirima, niti su zapravo dovoljno motivirani, ali niti ih se može shvatiti ozbiljno. Dakle, kada neko ima neka pitanja dodatna, da mu se nekakve nesuglasice, odnosno sumnje razjasne. Evo. Dakle, to je prvi, odnosno drugi, ajmo reći, prvi smo spomenuli nedostatak nadzora u sustavu prijavljivanja sumnji na nuspojave. Drugi je, dakle, cijepljenje protivno, odnosno bez informiranog pristanka. Ono što je još jako važno za naglasiti, a što isto tako spada u jedan nezakoniti okvir cijepljenja, je da ta cijepna praksa zaostaje, odnosno u koliziji je sa zakonom iz razloga što se često puta kod djece koja imaju određene kontraindikacije i dalje inzistira na cijepljenju. Naime, kontraindikacije su neka stanja kod kojih je cijepljenje za tu osobu opasno. Međutim, unatoč... Na primjer, preosjetljivost, neka alergijska reakcija na sastojke cjepiva. Na primjer, evo recimo... Koliko je to učestalo? Na 100 djece, koliko su učestale recimo alergijske reakcije? To je teško reći zato što se unatoč tome svemu, dakle, ne postoji, ajmo reći, adekvatna statistika koja bi to vodila. Pa to je samo jedan od vidova, znači, kontraindikacije. Postoje neke puno teže kontraindikacije, u smislu teže za otkriti i kod takvog djeteta se i dalje inzistira na cijepljenju. Dakle, to je nešto što povlači odgovornost i ne bi se smjelo događati. Inzistira se zbog zakonske neke obaveze ili liječničke procjene? Mislim da je kombinacija svega. Dakle, u okvirima kada imate zakonsku obavezu, cijepiti se mora. Uslovno, uvjetno rečeno. Jel? Dakle, jako teško kolege liječnici prihvaćaju situaciju da postoji mogućnost da neko dijete ne bude cijepljeno, iako to čak i je, dakle, po pravilniku i uputama proizvođača, neko dijete koje ima preosjetljivost na cjepivo se ne smije dalje cijepiti, ali iz nekog meni nepoznatog razloga. Ja moram reći da je meni taj razlog nepoznat. Postoje stručni radovi, to nisu samo naši liječnici, to su liječnici preuzeta praksa izvana, dakle, da se unatoč tome dijete koje je pokazalo alergijsku reakciju na cjepivo, da ga se i dalje želi cijepiti, odnosno da ga se šalje na takozvano cijepljenje u bolničkim uvjetima. Jedan veliki problem još u sustavu cijepljenja je postupak stavljanja cjepiva na tržište. Dakle, u Hrvatskoj se većina cjepiva za djecu na tržište stavlja takozvanim interventnim uvozom. I to samo po sebi nije čak toliko sporno koliko je sporna činjenica da regulatornog okvira za interventni uvoz nema. Međutim, taj pravilnik iz meni isto tako nepoznatog razloga još uvijek nije stupio na snagu. Ne bi se smjela desiti hitnoća u smislu da se baš svako cjepivo nabavi interventnim uvozom. Zašto se onda događa hitnoća? Hitnoća se događa iz toga, i to čak predstavnici struke niti ne skrivaju, iz razloga što nam nedostaje, dakle, regulatorni okvir, odnosno pravilnik, i time se otvara jedan ogroman manevarski prostor proizvođačima cjepiva. Oni u tom slučaju imaju otvorene ruke za monopolistički pristup
kakav god požele. Problemi sa proizvođačima, odnosno ponuditeljima cjepiva su puno veći nego pod navodnicima problemi s ljudima koji odbijaju cijepljenje. Znači, kad je interventni uvoz, onda ono dobije šta ima, a ne što bi htio, jel? Dobije doslovno ono što se ponudi, jel? Da. A dobro, zašto, mislim, a kad se kupuje na brzinu, onda je cijena viša, onda se ne može ni izabrati najkvalitetnije, ne, zašto nadležni u ministarstvu, ne znam, zdravstva, ne kupuju na vrijeme cjepivo, pa onda mogu vjerojatno i bolju cijenu dobiti, kvalitetnije izabrati, ti rok trajanja, onda da bude primjeren potrebi. To sam se ja pitala, a mislim da biste to trebali pitati njih. Jer ja postoji odgovor tu na to, neki financijski možda na to motiv, pitanje interes? nemam. Da. Dobro, shvaćam. Mislim da i naši gledatelji razumiju o čemu se radi. Ajmo dalje da vidimo o tim nuspojavama. Ne? Dakle, sad evo rekli ste alergijske reakcije. Koji su još nuspojave? Nuspojava, znači može biti raznih. Najčešće nuspojave koje su navedene i uputama proizvođača i poznate široj javnosti jesu te takozvane lokalne reakcije u smislu nekakvog crvenila, otekline ili blago povišene tjelesne temperature. To je ono što se javnosti prezentira kao nuspojava cijepljenja. Kao nešto prolazno, bezazleno i tako. Uglavnom se tvrdi da su nuspojave cjepiva bezazlene i prolazne, a da su načelno cjepiva efikasna i sigurna. Međutim, evidentno je dakle, da svi statistički podaci pokazuju da mi u zadnjih 10 ili 20 godina da se bilježi enormno veliki porast učestalosti teških bolesti kod djece u smislu nekakvih autoimunih bolesti, u smislu nekakvih neuroloških bolesti, alergijskih bolesti i tako dalje. Uz činjenicu da je puno djece zadnjih godina jako bolesno, unatoč tome što su cijepljena, mislim da stvarno bi se treba probuditi alarm i i inzistirati na odgovorima na pitanje zašto se to događa. Evo. Dakle, odnosno mogu tvrditi za dijabetes mellitus tip 1, za multiplu sklerozu, za Crohnovu bolest, odnosno upalne bolesti crijeva i za cijeli niz neuroloških poremećaja. Ovo su ozbiljne stvari, pa nije jasno kako to da nadležni organi mislim, nije to neka pretjerana mudrost, dakle jednostavno pratiti neke statistike, pa se vidi ko je primio, ko nije primio, šta se pojavljuje, čega ima više, čega ima manje, usporedi se sa prethodnim razdobljima, dođe se do nekih statističkih podataka koje onda mogu biti upozorenja. Zašto se to ne radi? Vi ste vidjeli u sad ovoj korona krizi koliko je jaka cenzura i koliko je pristup drugom mišljenju gotovo nemogući. Mi da bismo uopće krenuli rješavati ove probleme, mi moramo osvijestiti ljude da taj problem postoji. Ljudi toga uopće nisu svjesni. O cijepljenju se ne razmišlja puno iz razloga ovog prije koje sam navela, a to je da mi svi načelno imamo nekakav afirmativni stav o tome da je to super, da su nuspojave blage i prolazne i da nema nekih tu većih briga. Zašto nadležni to ne rade, to isto treba pitati njih. Dakle, po mom iskustvu u nekakvim nastojanjima da im se to, ajmo reći, obrazloži, da im se ukaže na to, vi naiđete na jedan zid u smislu toga da vas se automatski diskreditira jer se vi kao protivite cijepljenju. Ne, ja se uopće ne protivim cijepljenju, ja samo želim ukazati na to da možda u tom sustavu postoji mjesto, dakle, za poboljšati sustav da bismo mogli onda imati adekvatne i prave podatke. Evo, dovoljno će vam reći podatak o tome da se u kliničkim, dakle, ispitivanjima cjepiva ne koristi standard koji se koristi za sve druge lijekove. Dakle, cjepiva jesu definirana zakonom kao lijek, međutim ne prolaze iste postupke. Ono što je najveća boljka tih kliničkih ispitivanja pedijatrijskih cjepiva, od koje su neka već dugo godina upotrebi, je nedostatak prave placebo skupine. Onako mengelovski mi to sve... Pa to će biti tako i za cjepivo protiv covida. Da. Dobro. Znači, nuspojave. Da, ja nemam odgovor na to pitanje, jer ja podatke nemam. Ne da ih nemam ja, nego takvi podaci ne postoje. Naravno da je formalno službeno, ćete vi u svim nekakvim službenim izvješćima vidjeti da
da su nuspojave, jel, te blage i prolazne. To najbolje možete vidjeti ako odete na mrežne stranice Zavoda za javno zdravstvo i svake godine se tamo prijavi samo, odnosno službeno zavede samo, na primjer, između 140 i 160 nuspojava. Što je statistički čak nemoguće, jer vi imate primjerice, 500.000 doza koje se u godini dana daju djeci, jel, sve ukupno u programu cijepljenja, i na tih 500.000 doza samo 146 nuspojava. Dakle, to nije moguće statistički, što govori o tome da se jednostavno to praćenje nuspojava shvaća kao nešto što je tako. Kao forma. Kao forma koja se, a čak se ni ta forma ne ispunjava. Šta vi ste generacija koja se možda u životu cijepila sve skupa sa 6 doza cjepiva, kroz čitav život. Možda i manje. Da. Možda i manje, zar ne? A vaši unuci će se sad samo do 2. godine života cijepiti sa 35. Da, mi smo, ako se sjećam, bilo onda ona epidemija variole vere 72. Onda smo i to primili, ja mislim, cjepivo bili tada. Da, to je bilo sad ovo, masovnjača kao i za COVID. Da, ko što će za ovo sada biti, ne. Znači, što mislim, ali kako onda da se ljudi snađu cijele ove sada gunguli informacije sad koje ste vi rekli, kako onda da se ljudi postave kada dođe kako situacija? Kako da se postave, da. Cijepiti, ne cijepiti, ne? A mislim, na to ja ne želim ljudima davati odgovor jer jednostavno smatram to neozbiljnim. Dakle, ja mogu ponuditi neke podatke za koje se nadam da će ljudima moći pomoći da donesu svoju samostalnu odluku. Dakle, puno jako ljudi se pribojava toga da će se kao zarazne bolesti vratiti i opet ćemo umirati od zaraznih bolesti u slučaju da se prestanemo cijepiti. I tu je Znači, malo grafikona, sad oko ospica smo tu nešto pripremili za naše gledatelje da pokažemo možda ovaj grafikon 1, dakle ospice, pa vi objasnite. Beri, može grafikon 1? Ajde, evo sada objasnite što vidimo tu. Samo da kontekst ovoga navedem, dakle svi statistički izvori i podaci pokazuju kako su se, ovdje je samo grafikon, odnosno graf za ospice, ali za sve zarazne bolesti protiv kojih se danas masovno cijepi se vidi jednaki trend. Taj trend se očituje u tome da se smrtnost od tih zaraznih bolesti počela smanjivati puno prije uvođenja, odnosno trenutka masovnog cijepljenja. Jel? 41. već godine. Da, se bilježi pad smrtnosti. Pad smrtnosti, dakle bez ikakvog cijepljenja. Tako je. Dobro. I sad ćemo to onda usporediti sa ovim grafikonom Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo. Hoćemo to napraviti. Tu u nekakvim... Beri, sad pusti grafikon 4, dakle. Sad vidimo grafikon Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo koji bilježi od 1945. krivulju, jel? Da, i sad što to govore ta dva grafikona? Međutim, na ovom prvom grafikonu se dakle vidi ovaj trend koji sam rekla, pada smrtnosti od zaraznih bolesti puno prije uvođenja masovnog cijepljenja. Međutim, to se prvenstveno u stručnim krugovima ne objašnjava na ovaj način, što se vidi evo sada ako gledatelji vide graf 4. Dakle, graf kada 4, se... Mislim, tu vidimo da raste smrtnost, dakle, poboljevanje prema iz 69. na vrhuncu. A oba grafa su točna, jel? Zašto su oba točna? Zato što se radi o jednoj svojevrsnoj manipulaciji. Dakle, u kampanjama cijepljenja, i jako dobro tu možemo povući paralelu sa ovom kampanjom, odnosno situacijom u korona krizi, dakle kada se ljudima budi panika i strah. Kad su ljudi u panici i strahu, onda se ljudima oduzima moment racionalnog razmišljanja. Onda možete ih oblikovati kao plastelin kako hoćete. I kad vam je važno naglasiti uspješnost cijepljenja, onda ćete napraviti jednu statističku manipulaciju, odnosno manipulaciju podacima. Ona se sastoji u tome, ako sad gledatelji vide graf 4, da se onda uzme jedan puno kraći vremenski period. Dakle, na ovom tu grafu se vidi da je on od 1949. 45. I onda se stvara privid toga da je u biti bio tu jedan jako veliki pik, odnosno porast slučajeva. Porast do trenutka cijepljenja i onda kad se uvelo cijepljenje, od tog trenutka nadalje se vidi taj silazni trend. Što možda je točno, ne da možda je točno, nego se to tako tu na tom grafu vidi i to je točno. Međutim, važan je kontekst. Dakle, na ovom prvom grafu, ako opet možemo vidjeti graf 1, da vidimo još jedan, ne? Se vidi to da ako uzmemo dulji vremenski period i stavimo zarazne bolesti u kontekst
povijesni kontekst, dakle njihov prirodni tijek, onda vidimo na ovom grafu da je, ako se to prati recimo s početka 20. stoljeća, konkretno ovdje 1901. godina, da su te zarazne bolesti jednostavno, odnosno smrtnost od zarazne bolesti, pale i prije uvođenja cijepljenja. Tako je. Ali velim, to se čini kada vi razvučete graf na puno manjih godina, onda se dobije privid da je to doista... Znači da je do 1900. onda bi bila... Onda bi bio vidljiv pad, tako je, bio bi vidljiv pad kao i na ovom prvom grafu. Taj pad od zaraznih bolesti se desio prije početka cijepljenja iz drugih razloga, dakle zbog poboljšanja higijenskih uvjeta, zbog dostupnosti ipak medicinske zaštite, zbog nekakve upotrebe, odnosno napretka medicine, zbog nekakvih poboljšanja materijalnih uvjeta, dakle čuvanja hrane, struje i tako dalje, ali se manipulira tim podacima na način da, evo, kao što sam prikazala na ovom grafu, da od trenutka cijepljenja, dakle, onda se sav taj pad od tog trenutka nadalje pripisuje cijepljenju. Ono što treba naglasiti za cjepivo, ovo sad koje dolazi protiv covida, je činjenica da cjepivo takve tehnologije proizvodnje, dakle, nikada još nije bilo u ljudskoj upotrebi u smislu prevencije zaraznih bolesti. To je svojevrsna, pod navodnicima, ajmo reći, genetsko cjepivo, tako bih rekla. Ono funkcionira na način da kada uđe u stanicu, da onda taj mali fragment genoma virusa onda proizvodi protein koji nastane, onda dođe do površine stanice i na njega se stvaraju protutijela. Ta tehnologija proizvodnje, dakle, ona nije nova kao tehnologija, jel? Ona je usavršavana već zadnjih nekoliko godina, intenzivnije zadnjih 10 godina. Međutim, do sad još nije bilo takvog cjepiva u upotrebi za masovno cijepljenje ljudi. Evo, sad je došlo. Pa za u nekim veterinarskim... Znači na životinjama. Da, to i evo, za liječenje nekih bolesti se ta tehnologija primjenjivala. Dakle, ali za profilaksu zarazne bolesti koja ima takvu smrtnost kakvu ima i podaci oko koje su jako nevjerodostojni. Zašto mislite da su nevjerodostojni podaci? Pa prvo zato što između ostalog ne radimo obdukcije, pa ne možemo sa sigurnošću utvrđivati uzroke smrti. Drugo, potpuno je nejasna klasifikacija ljudi koji se vode da su umrli od covida iz razloga što se na početku je takvo kodiranje smrtnosti bilo da se čak nekakve nego situacije koje nisu uopće imale veze sa kliničkom slikom covida, da su se podvodile pod smrt od toga i tako. To je već isto puno puta bilo spominjano, pa evo. A dobro, hoće li, zar nije ljudsko tijelo napravljeno tako da se taj imunološki sustav izgrađuje, nadograđuje na način da dođe u kontakt sa tim nekim virusima, onda to tijelo probavi, preboli malo, ima nekoliko dana neke simptome, trese, temperatura, kašalj, i onda nakon toga imunološki sustav izgradi potrebne neke sustave kojima onda se odupire tim virusima. Zar nije to neki prirodan način, tako je zamišljen čovjek u stvaranju da na takav način se brani od bolesti? E sad, unošenje ovakvog cjepiva, da li se remeti taj princip imunološkog sustava ili se to na neki način nadograđuje? Možete li dakle to Pa kad ste već postavili pitanje u tom smislu, unošenjem bilo kojeg cjepiva se taj prirodni proces dakle narušava. Jel? Nije to klasično preboljevanje infekcije, nego umjetno stvoreni imunitet. Razlika između umjetno stvorenog imuniteta i imuniteta koji se stekne preboljevanjem bolesti je velika iz razloga, kao prvo nisu sve bolesti iste, dakle to isto moramo znati, ali za većinu ovih bolesti protiv kojih se cijepi preboljevanje recimo ovih dječjih bolesti, evo to će možda biti najslikovitije. Dakle, ako neka osoba, evo primjer ja da sam kao dijete preboljela ospice, a nisam bila cijepljena, da sam ih preboljela, onda bi moj imunitet trajao meni do kraja života, a mogla bih prenijeti kroz trudnoću i odnosno posljedicu i dojenje dio tih protutijela i svome djetetu koje bi bilo zaštićeno u toj najranjivijoj skupini, znači do godine dana. Međutim, cijepljenjem se recimo takav proces narušio, tako da sam ja cijepljena. Ja sam sada u svojim 40. godinama jednako tako u opasnosti dobiti ospice, kao što smo između ostalog vidjeli evo u nedavnim pojavama slučaja
slučajeva ospica u Dubrovniku gdje je evidentno dakle da i potpuno cijepljeni ljudi mogu dobiti ospice iz razloga što taj imunitet nije trajan, a osim toga kod žena je to još jedan moment da onda tako stvorena protutijela ili nedovoljan broj protutijela ne prenose djeci dojenjem i posteljicom i onda su ta djeca opet na neki način zakinuta za nekakav prirodni imunitet u tim ranim fazama. Čitao sam negdje za ova cjepiva zadnjih mjesec dana kako jedna od nuspojava za koju se procjenjuje neki znanstvenici da će utjecati na plodnost, odnosno da može smanjivati plodnost kod žena. Evo sad, šta mislite, je li to jedna od onih teorija zavjere pa širenja nekih paranoja ili to zbilja ima utemeljenje u nekim stvarnim činjenicama? Da, ono što jest činjenica da jako puno parova sada već ima problem sa plodnosti. Jel? Znači, to su generacije ljudi od možda, ajmo reći, 25 godina pa do 40, da jako puno ljudi je neplodno i da pribjegava metodama umjetne oplodnje. Vezano za to već tako dakle je. Nije ništa novo, ništa novo u smislu... Zašto je to tako? Što to utječe na plodnost? Pravi uzrok se ne zna. Ne zna se. Da. Ne zna se, a vezano za ovo da to je nekakva teoretska mogućnost iz razloga što je sad vezano je za razvoj posteljice, dakle i razvoj tog jednog protutijela za koje se smatra da ako se razvije kao odgovor na ovo cjepivo, da će onda napadati i te stanice, odnosno stanice zadužene za proizvodnju posteljice, odnosno koje su potrebne za izgradnju posteljice. Da li će to tako biti, vidjet ćemo, dakle ovo sad nismo... Te stanice su slične virusima, pa bi taj sustav prepoznao pa jedan dio tih stanica, jedan dio koji oni eksperimentiraju na površini ima taj sličan protein koji ima posteljica koji imaju stanice za posteljicu. Pa to je dosta nezgodan rizik, ne znam kako bi se to, ako postimo takva mogućnost. I zato je jako važno, ljudima dati informacije, ljudima ponuditi mogućnost da razmijene iskustvo i da razmijene informacije i da ne donose odluke u stanju straha i panike, nego da sjednu, da odvažu, da svako za sebe procijeni rizik i ljudi koji su sasvim sigurni da se trebaju cijepiti. Meni je jako drago, dakle, svako ko je siguran u tu odluku, meni je fantastično da to obavi i da... I dobro, sad krenut će prva cijepljenja, 9000, valjda će onda kroz neko vrijeme se pojaviti nove količine. Koje je onda to neko razdoblje kada treba obratiti pozornost, kada se počinju pojavljivati mogućnost pojavljivanja prvih nuspojava? Znači, nakon koliko vremena? Nuspojava ima raznih, znači neke su ove akutne u smislu tih jakih alergijskih reakcija, one se pojave u roku 15 minuta, pola sata, sat, dva. Dakle, to su životno ugrožavajuća stanja u smislu anafilaksije. Utjecaj takvih nekakvih intervencija na ljudsko zdravlje ne može se promatrati samo u nekom, kako bih rekla, od tog do tog trenutka će se može desiti to i to. Znači, imunološki sustav je toliko kompleksan. Mi uz ta cjepiva imamo i 1000 nekakvih drugih okidača iz okoliša i sve to skupa može se pomiješati, jako utjecati, tako da, kako bih rekla, Nikada nije dobro prestati pratiti zdravstveno stanje vezano za cjepivo iz razloga što nemamo prave podatke i nemamo usporedbu, dakle, ljudi koji jesu nešto primili, koji nisu primili, pa da bismo imali vjerodostojne podatke. Sve ovo skupa je, kako bih rekla, nedovoljno pouzdano da bismo mogli uopće izvući ikakav zaključak. I sada svaki taj, ajmo reći, sigurnosni signal koji je možda trebao biti zabilježen u sustav, nije se zabilježio iz razloga što prvo, znači, ljudi nisu dovoljno svješteni uopće da to treba, drugo, nisu svješteni da se to mora i treće, nitko to ne nadzire. I da bismo sada mi mogli ozbiljno govoriti o nuspojavama cjepiva protiv covida, mi bismo prvo morali imati nekakve službene podatke koji su objektivni, koji su provjerljivi, sljedivi. Dobro, kad se sad, ako bi se tu nešto moglo pojaviti, ili to nakon 2 mjeseca ili nakon 2 godine, ili koji su to neka razdoblja kada
bi se moglo nešto, ako će se zakomplicirati, dogoditi. Ne? A gledajte, znači, taj kumulativni učinak se može desiti nakon 5 godina objektivno, a da ga nikada ne povežemo s cijepljenjem. Nekakve akutne nuspojave, sam rekla ovih par prvih minuta, sati, 2 u vidu nekakvih teških alergijskih reakcija. Nekakvi vremenski periodi, velim, nisu... A koji tip nuspojava bi, znači ta cjepiva koja se temelje na tom nekakvom genetskom izmijenjenom materijalu, na koji tip onda mogućih nuspojava su ona sklonija da izazovu? Ne znam, kad je to tek sad prvi put u upotrebi, pa ćemo vidjeti. Spominjalo se tu da se neka od ovih 3 cjepiva koje su sad pojavila, to oksfordsko, da se radi na bazi ljudskog fetusa, ne pobačene djece. Je li to točno? Pa to nije samo za ovo cjepivo, dakle to je točno da se u tehnologiji proizvodnje cjepiva koriste tkiva koja su dobivena od namjerno abortiranih fetusa. To ne ide na način u smislu da sad svaki dan neko abortira pa onda se koriste, nego su to stanične linije, dakle, to se nazivaju stanične linije, koje su dobivene iz tkiva abortiranih beba još od 60. godina 20. stoljeća. Hoćete li se cijepiti protiv ovoga korone cjepivo? Pa trenutno sam procijenila da je za mene manji rizik da se ne cijepim, dakle, za moje zdravlje će biti bolje u ovom trenutku da se ne cijepim, jel? Da. I šta je sad onda još taj podatak oko te famozne, prebogate, premoćne farmaceutske industrije, koja, eto, ima onda puno novaca, pa može i kupovati znanstvenike, pa onda oni lobiraju za njihove interese, za njihove lijekove, za njihova cjepiva. Koliko se zapravo koliko se tu onda zamagljuje situacija, koliko su takva neka lobiranja zločesta na štetu čovjeka u korist interes profita tih prebogatih farmaceutskih kompanija. Koliki su ti omjeri, da možete ocijeniti? Ne? Koliko vjerovati farmaceutskim kompanijama? Pa evo, ajmo pogledati onda ako možemo taj graf na kojem se vidi... Tu zadnji, graf 5, evo Beri, daj graf 5, pokaži. Dakle, prema statističkim podacima se vidi kako je u 2019. godini industrija lijekova i zdravstvenih proizvoda vrlo visoko na prvom mjestu po izdvajanju sredstava u lobiranja u SAD-u. To je od 295... 5 milijuna. Da, dakle, to je to čega? Milijuna dolara. Milijuna farmaceutska zdravstveni produkti. Ja? To njima nisu neki novci, dakle, da se razumijemo, to je njima kao nekakav kikiriki, međutim, to nije važno... Možda to milijarde, možda nisu milijuna. Ne, to su milijuni dolara, ali je važno zbog odnosa omjera drugih industrija. Dakle, vi vidite da je ona skoro duplo veća od... Da. Dakle, ona je jača od vojne industrije, od svih drugih industrija po tome. Da bi ljudi znali što je lobiranje. Lobiranje je, ja bih to ovako narodski rekla, jedno legalno podmićivanje. Dakle, to je postupak u kojemu nekakva firma ili organizacija koristi svoj utjecaj u vladama raznih država, odnosno u politici i lobira kako bi te vlade ili ti političari donijeli zakone koji lobistu, toj organizaciji, idu u korist. Vrlo često se kao lobisti zapošljavaju ljudi koji su ili odvjetnici ili koji su već bili vladini dužnosnici, pa onda oni znaju kako funkcionira taj sustav politički i već imaju nekakve svoje veze. Koliki je utjecaj takvog lobiranja na sve ovo što se desilo i sa cjepivima za djecu koje sam pričala i za ovo cjepivo koje će doći, ja bih najrađe ostavila gledateljima da sami procijene. Pa i liječnici kad prepisuju lijekove obično ima neki popis koje, dakle jedan te isti proizvod od koje firme da prepišu. Ma dobro, to su sitnije, ajmo reći Dobro, to je ta zadnja linija, recimo, to je masovno. To je ta zadnja linija, to je poznata činjenica u medicini da jako puno interesa industrije implementirano u takozvane stručne preporuke. To je nešto kao javna tajna, tako da što je sve, ajmo reći, manje više i podnošljivo iz razloga što čovjek ima slobodu uzeti neki lijek ili ga ne uzeti. Dakle. Dok za cjepivo za djecu tako nije. Prije 2 godine psihijatar Robert Torrey objavio jednu zanimljivu knjigu gdje je uz ostalo obrazložio kako farmaceutska industrija na neki način stimulira proizvodnju novih dijagnostičkih postupaka, novih bolesti, kako bi onda sukladno u psihijatriji, kako bi sukladno tome onda mogli izbacivati nove farmakopripravke
koji eto onda pomažu kod terapija ti pojedini psihički smetnji. Ne? Dakle, on kaže da prije 100 godina je bilo, ne znam, u psihijatriji možda 3 dijagnoze, danas ih toliko je multipliciralo da ih ima više stotina. Ne? Je li slična situacija možda i u drugim granama medicine? Pa ja evo mogu reći, velim, za cjepiva. Dakle, ono što je još jedan, ajmo reći, korak iznad u cjepivima je činjenica da proizvođači, da su cjepiva jedini proizvod za koji njihovi proizvođači ne snose nikakvu niti materijalnu niti kaznenu odgovornost. Dobro, ali onda sad konkretno u ovom slučaju, dakle, cjepivo COVID-19, koliko je, dakle, i to cjepivo sada, koliko je tu sad sudjelovala su razna lobistička aktivnosti i koliko je ono na tržištu zahvaljujući upravo tim lobističkim aktivnostima. Možete li to procijeniti? Ne? Pa mogu naslutiti, odnosno izreći onako kako ja mislim, ne mogu reći točno. Dakle, kada se uzmu u obzir podaci o smrtnosti od te bolesti i podaci o tome u kojoj mjeri ta bolest zapravo predstavlja javnozdravstveni problem. Jel? Dakle, neminovno je da će od te bolesti netko umre. Dakle, uopće se ne radi o poricanju virusa, o teorijama zavjere, o nečemu, nego se radi o provjerljivim i relevantnim i vjerodostojnim podacima o tome koliku javno zdravstvenu ugrozu predstavlja ta bolest. Kada malo isfiltrirate te podatke u odnosu na recimo smrtnost ili tako nekakve druge parametre koji su važni, onda je legitimno pitanje koje svako sebi ko zna te podatke postavlja, čemu onda forsiranje ovog cjepiva za bolest koja je doslovno prema svim podacima u 80% ljudi dobrog zdravlja, dakle ili asimptomatska ili sa blagim ili umjerenim simptomima. U jednog broja ljudi se zakomplicira, oni se uspješno izliječe i u vrlo malom postotku ona se dovodi do teže kliničke slike i do smrtnosti. Ali ono što ima podatke je da je uglavnom u zimskim mjesecima, dakle, inače povišena smrtnost. Mislim da će sada biti višak smrtnosti u 11. i 12. mjesecu i taj će se višak smrtnosti sasvim sigurno olako pripisivati COVID-u, bez obzira na to što je evidentno da sve te smrtnosti, odnosno smrti, nisu prouzročene isključivo i samo COVID-om, nego je došlo do puno drugih komplikacija, drugih bolesti, ljudi nisu dobivali terapiju na vrijeme, nisu se liječili, bojali se odlaziti doktor, dakle puno toga svega, dio ljudi se vjerojatno neprikladno liječio i tako dalje, tako da u mainstream medijima će se desiti to da će se taj pik smrtnosti sasvim sigurno prepisati pandemiji i COVID-u, ali zapravo mislim da stvarne podatke nikad nećemo Dobro, imati. Ipak, kad pogledate, cijeli svijet je, dakle, ozbiljne države ovog svijeta su tu se zasukali rukave i prihvatili primjena strogih mjera, karantene, to su visoke cijene koje plaćaju, to ljudi tamo ne rade, firme su stale, moraju biti u kući, to je situacija u društvu je na rubu nekih incidenata, teško je tako živjeti. Dakle, pa nisu valjda svi toliko glupi da su svi tako pali pod neku psihozu ili šta. Što vi mislite, o čemu se događa? Zar su te lobističke neke skupine ili farmaceutske ili možda tih nekih tajnih društava koji imaju nekakve zločudne namjere da ne znam šta čovječanstvo naprave, da li se zaista radi o nekakvom tajnom planu koji je svojim nekakvim polugama, mehanizmima uspio cijeli svijet gurnuti u taj nekakav stampedo, da pa sad svaka država to primjenjuje, ona koja ne primjenjuje bit će sama pa će svi na nju gledati preko oka, ili se tu zaista radi o jednom problemu na koji je svijet reagirao odgovorno? Pa puno ljudi se pita upravo to pitanje i puno razboritih i pametnih ljudi misli da to nije moguće. Dakle, vjerojatno da smo živjeli u doba Prvog ili Drugog svjetskog rata, ne bismo mislili da je moguće mobilizirati toliki broj ljudi da ubijaju druge ljude, zar ne? Dakle, da se desi jedna takva psihoza, da se ljudi toliko, ajmo reći, zalude i izmanipuliraju da se desi Drugi svjetski rat. Ili Prvi svjetski rat. Dobro, ali rat se desio, svjetski. Dobro, tako da je sa ljudima sve moguće. Dakle, ja ne znam tko se krije iza ovoga i kakvi se interesi kriju, ali kad razborito razmišljate i donosite zaključke temeljem nekakvih podataka. Evidentno je, kao što sam rekla, da COVID nije toliko javni zdravstveni problem.
da se države brinu za svoje stanovnike kao što tvrde da se brinu za javno zdravlje, države bi se onda prema njima ponašale kao prema nekome do kome vam je stalo. Dakle, vi nećete svoje dijete svakodnevno izvještavati svakih sat vremena sa bombastičnom muzikom o opasnosti, nekoj koja je za dijete nekakva apstraktna, ponudit ćete mu utjehu, potaknut ćete ga da se osnaži, dakle, nećete ga zatvoriti, pružit ćete mu utjehu, nekakvu ljubav. Tako isto bi trebale napraviti, naravno, u okvirima koji su prikladni i države prema svojim građanima, da je njima stalo do zdravlja građana. Ono što je najveća droga u ljudima je žudnja za moći. Dakle, mislim da se u ovim previranjima čak toliko niti ne radi o nekakvim novcima, jer novac se sad jako lijepo može zaraditi na drugi način, radi se jednostavno o nekoj želji za moć. U jednom trenu je to krenulo po zlu i došli smo tu gdje jesmo. Ono što ja mislim i kako osjećam intuitivno je da smo mi već proživjeli jednu veliku katastrofu koja se može vidjeti u reakcijama ljudi na ulici, u jednostavnom, kako bih rekla, pristajanju na oduzimanje onih nekakvih prava koje su nam rođenjem data, na pristajanje gotovo bez pogovora. Dakle, mi smo pustili djecu da im se onemogući disanje u školama. Pa evo, Božicu nam ukrali, nema više ono lijepo da se tamo prošećemo gradom, sretnemo nekoga, popijemo tamo u nekom kafiću. Gledala sam nedavno i nekakve na televiziji su bile utakmice na nogometne. Jeste li ikada zamišljali da će biti mjeseci igranja pred praznim stadionom? Sa nadosnimljenom publikom. To mi je bilo još strašnije. Dakle, puno ljudi koji gledaju science fiction filmove kažu da im sad više uopće ne da gledati science fiction, jer ništa nije usporedivo s ovim što živimo. I zato trebamo nekako ljudski ovako pokušati pružiti ljudima mogućnost da čuju neke informacije koje ih mogu umiriti, na kraju da imaju mogućnost sačuvati zdrav razum i ovako nekakav ljudski moment. I dobro, sad ako se pojave tu neke nuspojave, ko će snositi odgovornost za to? Ukratko, koliko je po iskustvu pokazano za dječja cjepiva, neće snositi nitko. Dakle, snosit će onaj tko se odlučio cijepiti. Da, dobro, gospođo Demirović, jesmo li sve imali još nešto? Pa evo, ja bih dodala još, čini mi se jako važnim vezano za predstojeću kampanju cijepljenja i za pozivanje ljudi da se cijepe kako bi zaštitili druge. Dakle, to bi bilo sasvim u redu i moralno opravdano da cjepivo nekome ne može naškoditi. Dakle, cjepivo neminovno ima svoje rizike. Nečije pravo da štiti sebe i svoju obitelj ne bi smjelo nikada u normalnim uvjetima uključivati rizik da vaše dijete ili moje dijete umre. Gdje je rizik? Rizik je na strani onoga ko se cijepi ili na strani onoga ko bi došao u kontakt sa necijepljenim? Pa taj ko se želi cijepiti se može cijepiti. Jel? Taj ako neko procijeni da je za njega veća opasnost da se cijepi nego da se ne cijepi, taj bi morao moći donijeti odluku za sebe. Jel? Što mislite, hoće se dogoditi COVID propusnice pa sad da se ljudi budu dijelili u kategoriju cijepljeni? Ja mislim da je to vrlo izgledno. Nažalost, takva se situacija, ljudi se sad tamo jako čude kao je li to moguće. Pa to se već 20-tak godina događa za djecu. Dakle, djeca su sustavno diskriminirana i na to niko ne obraća baš previše pažnju. Za necijepljenoj djeci se već, velim vam, ne pruža adekvatna zdravstvena zaštita, dakle pedijatri ne žele primati takvu djecu za svoje pacijente jer onda s njime imaju problema. Sad, recimo vi u domovima, ne znam, u bolnicama domove zdravlja, jedan dio liječnika se možda već htjeti cijepiti i onda on neće moći praksu obavljati, na primjer, ili u firmi, oni koji se ne cijepe neće moći doći u firmu, vam, da je to vrlo... jer će biti opasnost za ove ostale, ili će se to tako interpretirati. Ne? To će se tako interpretirati, to su jedne metode nekakve emocionalne ucjene ili manipulacija koje se, kažem, već dugo vremena provode i za cijepljenje djece, tako da ne vidim razlog zašto se odraslima ne bi isto tako desilo. A dobro, cijeli taj sustav mjera, maski, kafića, zatvaranje, lockdowna, putovanja, propusnice, do kad bi to moglo sve skupa trajati? To nije trebalo ni početi, pa prema tome... S obzirom kako je krenulo, mislim, krenuo je stampedo, dakle, koliko treba sad da to, koliko to može još dugo ići? Ne znam, velim vam, za mene to ne vrijedi već sad, tako da... Evo sad recimo ta cijepljenja i sad to dođe, ne, u ožujak, travanj, ili većina se cijepi, recimo, ne, hoće li to biti jamac da onda sljedeća jesen
će biti bez nekih masovnih Nema jamstva. epidemija. Nažalost, mislim da nam cjepivo nije najgore što će se desiti, jer smo najgore već doživjeli. Kažem vam, a to je da smo podlegli strahu i da smo podlegli manipulaciji da je zagrljaj i da je ljubav i da je kontakt sa drugim ljudskim bićem, da je ugroza. Dobro, i sad posljedica tog straha je bit će manje ljubljenja, grljenja. Vidjet ćemo. Biće više psihičkih oboljenja. Da. Pa ne znam, evo, ja to najviše razmišljam, jer sad ajde još tu 5-6 mjeseci nekako ljudi to mogu pregrmiti, ali ako će to ići u sljedeću sezonu sa ovakvim, mislim da će A što to... ćete vi poduzeti? Mislim da će to onda biti pa dobro, ja sam eto već, mi smo proizvodnja stare generacije, pa to kod nas malo drugačije prolazi, ali bojim se da ako to krene u sljedeću sezonu, na jesen, da će to onda se dogoditi stvari iz kojih ćemo se teško iskobeljati na dulje razdoblje. Da, ovako, ja realno kad gledam, ja mislim da će se veliki dio ovog stanja svijesti zadržati. U kojem obliku mjere će biti, to ne znam, ali će ostati, nažalost, to stanje svijesti da je čovjek ugroza i da će se uvijek moći izmanipulirati na način da si neodgovoran ako ne misliš na druge, a niko te ne uči da se prvo pobrineš za sebe. No? Da. Gospođo Demirović, hvala vam lijepo na gostovanju. Hvala i vama na pozivu.